Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u emisiju Točno u podne. Danas je srijeda, a srijeda je rezervirana za spiku. Danas ćemo biti malo ozbiljniji jer za okom je zapeo jedan alarmantan podatak, a to da je čak 50% djevojaka na nekoj dijeti, odnosno misli da je predebelo. Naime, zadnji tjedan veljače je tjedan u kojem se usmjerava pažnja na poremećaj u prehrani, pa mi imamo tako dvije zanimljive gošće. Ali prije nego što vas upoznamo sa našim gošćama koji će malo sa mnom popričati o tome, pogledat ćemo spot za pjesmu Ja sam lijepa, Maje, odnosno, pardon, Petre Antolić i udruge 5+. E
eto nas, u mladu djevojku ste sad vjerojatno prepoznali iz spota, dakle Petra Antolić i sa mnom je Maja Jagar iz udruge 5+. Dakle, Petra je pjevačica, Maja predstavlja ovu udrugu. Dobar dan, cure. Dobar dan. Evo, upravo počela sam emisiju s podatkom kako je 50% mladih djevojaka na dijeti jer misli da je predebelo. Nije li to grozno i alarmantno? Je, to je dosta alarmantan podatak, pogotovo ako imamo na umu da je uvijek uvod u neki poremećaj prehrane upravo drastična dijeta. Tako da mi evo ovom našom kampanjom i projektom kojeg držimo već 2 godine u srednjim školama grada Zagreba pokušavamo djevojke potaknuti da izgrade samopouzdanje i da ne idu na dijete. Koji je bio najšokantniji podatak koji ste čule, možda ne znam, neka djevojčica, jer sam pročitala na internetu da djevojčice od čak 6 godina razmišljaju o dijeti. Je li do vas došao tako neki podatak da sasvim male djevojčice misle da su predebele ili da moraju promijeniti nešto na sebi? Je, često smo dobivali takve informacije da djevojčice od 8-9 godina govore debela sam, moram nešto promijeniti. To je zaista strašno i to je svakako rezultat društva u kojem živimo. Da, baš sam htjela pitati, u čemu je problem? Pa u tim nerealnim zahtjevima ljepote koje nam društvo nameće, onome što gledamo na televiziji i onda mislimo da je to realnost, a zapravo nije. Kako prepoznati simptome da je riječ o poremećajima u prehrani? Znači, postoje dijagnostički kriteriji za anoreksiju i bulimiju i nespecifični poremećaj prehrane, a ovako kod nekoga iz naše okoline možemo primijetiti da bi se moglo raditi o tako nečemu ukoliko osoba naglo mršavi, naglo se deblja, ne voli jesti u društvu, povlači se, jede u osami i tako dalje. Jel roditelji to uglavnom prepoznaju kod svoje djece? Pa, roditelji ili zatvaraju oči onako, ma nije to ništa. Roditelji su svakako prvi koji bi ovdje trebali reagirati, ali s obzirom da je to tajna bolest, jako je teško. Nekad prođu i mjeseci pa i godine prije nego što roditelji primijete da nešto nije u redu. Djevojke se nekada znaju malo deblje oblačiti i tako. Tako da, da, zapravo se jako trude sakriti to što rade, odnosno to što bježe od sebe i ne znam, hrane i uopće cijela slika o jedinju je iskrivljena potpuno. Koliko je tebi bio blizak taj problem? Jesi imala možda neko iskustvo? Pa jesam, susrela sam se sa time. Zapravo sam imala problema s tim otprilike od 5. razreda pa do prije par godina sam imala problema. Zapravo sam imala poremećaj u prehrani. Tako da mi je zapravo vrlo drago što su me pozvali da sudjelujem i da na ovaj način nekako pomognem, utječem, pokažem da ono, da smo svi ljudi. Ili ti možda sudjeluješ u radionicama, jel dođeš kao gošća? Ne. Možda je, da je malo uključiti kao zaštitno lice kampanje, ipak je ona pjevala ovu pjesmu. Nego, kome se roditelji ili prijatelji možda osoba koji imaju problem ili same osobe s problemom mogu obratiti? Evo, mogu se javiti na našu e-mail adresu i broj telefona. Želite li da kažem sada ili ok, evo ne znam ga na pamet, samo trenutak. Znači, za bilo kakav savjet ili pomoć možete se javiti na broj telefona 48 28 401 ili na e-mail adresu 5.plusmonkey@5plus.hr. Eto i mi dijelimo ovih 5 djevojačkih dnevnika. Evo, Maja samo malo opiši o čemu je riječ. Evo, vrlo zanimljiva jedna bilježnica sa praznim crtama gdje vjerojatno djevojčice mogu upisati nešto svoje i mnogo savjeta, primjera i eto slika. Zanimljivo, lijepo napravljeno. Čemu služi ova djevojačka bilježnica? Djevojke okupljene u udruzi 5+, osmislile su ovaj djevojački dnevnik kako bi pomogle mladim djevojkama koje su na našim radionicama, kako bi što lakše prihvatile sebe i ojačale svoje samopouzdanje. I evo, ovom prilikom dijelimo 5 dnevnika, pa nadamo se da ćemo se svidjeti. Evo, slobodno nazovite u režiju 060-8800-088. Koliko se javilo, imali dečki problema sa prehranom, odnosno sa držanjem dijeta i sa manjkom samopouzdanja? Jer uvijek pričamo o djevojkama, međutim koliko su dečki u tom problemu? To je pretežito bolest ženske populacije i zbog toga nam se zapravo jako malo dečki javlja. Veoma malo. Oko 10% svih oboljelih od poremećaja prehrane su dečki, tako da nemamo baš puno iskustva s njima. Vrlo rijetko se javljaju. I još mislim da su dečki puno manje opterećeni sa time, što je zapravo super i trebali bi se ugledati na njih. Ali ne znam, možda u principu u sva 4 zida odbijaju hranu, naš neizvana je sve super, ali možda. Ja vjerujem da i oni eto, imaju problema, budući da smo okruženi slikama u medijima koji su vrlo nerealne i nameću se neki drugi kriteriji ljepote, tako da eto, nažalost, to je problem i bolest današnjice. Kako djevojke reagiraju na radionicama? Koji je njihov najveći problem? Dakle, sad već imate dovoljno iskustva.
Što ih muči? Evo, radionice se provode već dugu godinu za redom i odaziv djevojaka je odličan i imamo samo pozitivne povratne informacije za sada, a najčešće imaju problema sa samopouzdanjem. Zašto? Jer ih drugi vrijeđaju, jel same misle da su debele, jel možda roditelji znaju nekad nešto ružno reći ili se uspoređuju sa manekenkama na naslovnicama. U čemu je problem? Evo, sve ovo što ste sad dobro. To su sve to. Tako je. Mm-hmm. Dobro. Ništa, djevojke, hvala vam puno. Dakle, mi dijelimo ove djevojačke dnevnike, tako da možete slobodno nazvati u režiju. Vidimo se, nadam se, nekom drugom prilikom, zato što udruga 5+, dakle, bavi se i nekim drugim problemima vezanih uz mlade, jel tako? Mm-hmm. Evo, samo ćemo kratko nabrojati. Znači, imamo radionice za osnovnoškolce po pitanju zdravih životnih izbora, zdravi eko život. Također, udruga ima i programe resocijalizacije bivših ovisnika. Tako da, evo, možete nam se slobodno javiti za bilo što što vam se svidjelo. Djevojke, hvala vam još jednom, a mi ćemo nastaviti u humanitarnom tonu, jer moj sljedeći gost je poznati humanitarac Jerko Marić, ali mi ćemo ipak u sljedećim minutama pričati o njegovom novom albumu. A sada spot grupe Ad Astra.